Dobar dan i dobrodošli. Ja sam Ivica Penić, trener poslovnih vještina i osnivač Marijevine Success Academy. Danas se nalazim u Mokrogorskoj školi menadžmenta i želim vas pozvati da mi se pridružite i da pratite seriju besplatnih video savjeta na temu kako ideju pretvoriti u uspješan biznis. Upišite svoje ime i e-mail u formular pored ovoga videa i u narednih nekoliko dana ću vam poslati 3 besplatna video savjeta koje će vam pomoći da ili započnete svoj posao ili da unaprijedite već postojeći biznis sa svojim novim proizvodima ili novim uslugama o kojima već neko vrijeme razmišljate. U ekonomiji kakva danas vlada, veoma je važno da svoj proizvod prilagodite tržištu prije nego što ga stvarno ponudite svojim korisnicima na korištenje. Što to konkretno znači? To znači da ćete morati uključiti svoje korisnike u sami proces razvoja poslovne ideje. I na taj način možete kreirati ili stvoriti proizvod koji baš oni trebaju ili oni žele. Ako iskoristite ovu jednostavnu metodu, ne samo da ćete kreirati proizvod koji vaš kupac želi, nego ćete i pronaći pravi profil kupca za vaš proizvod i za vaše usluge. Korištenjem jednostavnih alata za online promociju možete vrlo jednostavno napraviti profil vašeg idealnog kupca, kategorizirati ih i kvalificirati njihovo ponašanje, njihove potrebe ili njihovu kupovnu moć. Znate kako se kaže, nije sve za svakoga. A znate li vi kome je namijenjen vaš proizvod ili vaša usluga? Odnosno, koji je to kupac koga vi željete? Ovakva vrsta poslovanja će vam uštediti jako puno truda, vremena, energije i naravno vašeg novca. A rezultat će biti veći, brži povrat investicije i posao sa puno manje stresa. Znate ono kako se kaže, poduzetnik danas nikad nema vremena i rijetko kada ima pare. E pa, ja rješavam taj problem. Jer korištenje modernih alata za promociju i prodaju će vam omogućiti da automatizirate veliki dio prodajnog i promotivnog procesa i da se vi možete fokusirati na ono što je vama najvažnije i ono što je vama najdraže. I zato upišite svoje ime i svoju email adresu i u narednih nekoliko dana ću vam poslati 3 besplatna savjeta koje će vam pomoći da pripremite sebe, svoje proizvode i kolektiv za razvoj ideje i ulazak na tržište. Pomoću vam da naučite kako da iskoristite moderne alate za promociju i prodaju i na taj način automatizirate veliki dio procesa i osigurate sigurniji povrat investicije. Pomoći ću vam da pronađete i kontaktirate firme i osobe koje trebaju, žele, mogu iskoristiti i najvažnije od svega, mogu platiti ono što vi nudite. Kao rezultat koji ćete dobiti nakon serije ovih predavanja je korak po korak vodič kako da razvijete svoju poslovnu ideju, bilo da se radi o novom ili već postojećem biznesu. Kako pronaći idealnog kupca za svoj proizvod ili uslugu. I kako automatizirati procese promocije i prodaje, kako bi se mogli fokusirati na one važnije stvari. I na kraju pomoći ću vam da osigurate povrat investicije sa manje stresa u poslu i životu općenito. Hvala vam što nas pratite i podržavate. Upišite svoje ime i e-mail u formular pored ovoga videa. A kao poseban poklon ćemo vam poslati PDF knjigu 39 činjenica koje morate znati prije nego što plasirate svoj novi proizvod na tržište. Ja sam Ivica Penić, a do sljedećeg besplatnog video savjeta, srdačno vas pozdravljam.